Jezične igre u Gradskoj knjižnici Đurđevac i ove godine. Evo, gospođo Ferderber, upoznajte nas možda malo s povijesti, da se vratimo u prošlost. Kad je sve započelo? Tako je, znači Gradska knjižnica Đurđevac već šestu godinu za redom organizira program dječje jezične igre u kojem učenike trećih razreda želimo upoznati s nacionalnim manjinama koje žive u Đurđevcu. Znači, želimo ih osvijestiti da osim Hrvata u našoj lokalnoj zajednici imamo i ljude druge nacionalne manjine. Tako smo prije šest godina pokrenuli ovaj projekt upravo s tim ciljem. Provodimo ih s učenicima trećih razreda koji u tijeku dva mjeseca koliko traje taj projekt dolaze jednom tjedno na program, odnosno na radionice koje vode naši sugrađani i pričaju im o svojim zemljama. Evo, kako je to kod učenika prihvaćeno? Učenici se jako vesele, znači surađujemo s osnovnom školom Đurđevac u kojem učenici, učiteljice iz svakog razreda odaberu po par učenika, znači po 4-5 učenika ide na radionicu u nekoj zemlji i kada se vrate u razred, oni ostatku razreda prezentiraju koju su zemlju upoznali. Znači, osim što vježbamo slušanje, razumijevanje, na taj način potičemo i usmeno izražavanje, bogatimo njihov rječnik i nekako ih učimo da nemaju tremu od javnog nastupa. Znači, oni stanu pred razred, naprave kratku prezentaciju o toj zemlji i drugim učenicima prenesu svoja znanja. Radionice su im jako zanimljive, naši voditelji su vrlo kreativni, neki od njih im ispeku kolače kao što je današnji gost, neki izrađuju neke igračke, neki ponude neke slatkiše koji su karakteristični za tu zemlju. Danas ćemo izrađivati nekakve posebne narukvice koje su u Južnoafričkoj republici jako popularne, tako da je svaki put nešto novo, nešto zanimljivo i djeca se tim radionicama baš jako stvarno vesele. Evo, s obzirom da ste spomenuli da je ovo već šestu godinu za redom, kako ih organizirati, jesu li svake godine predavači isti? Nisu svake godine isti, nekad netko možda zbog bolesti odustane ili ga nema u vrijeme provođenja tog projekta baš u Đurđevcu, otputuje baš u svoju zemlju, tako da znamo kombinirati, ali uvijek nam se oko 10 različitih država onako vrti u krug. Evo, ove godine smo sretni što smo ugostili po prvi put našeg gosta iz Južnoafričke republike, on stvarno ima o čemu pričati. Evo, dok ovo pričam, traje prezentacija u kojoj djeca upoznaju geografska obilježja te države. Nakon toga će uslijediti kratko učenje nekih najosnovnijih riječi koje oni autohtonih riječi na njihovom jeziku i nakon toga ćemo imati radionicu izrade njihovih tradicionalnih narukvica koje oni motaju oko noge i koje onako zveckaju, pa smo im tom prigodom pripremili recimo čepove od flaša, probušili, pa će onda oni izrađivati te tradicionalne narukvice i u kreativnom dijelu će ih naš gost počastiti finim kolačima. Evo, rekli ste da se to održava dva mjeseca, odnosno da toliko radionice traju jedna tjedno. Nešto ste već odradili, nešto vam još preostaje. Evo, upoznajte nas s onim što je odrađeno. Znači, odrađeno nam je 4 radionica. Prva je bila Bugarska, koju je predstavila gošća Aneta Penzar. Nakon Bugarske su slijedili Filipini, koje predstavlja Juliet Lauš Mesar. Nakon toga nam je o Mađarskoj pričala Ivana Pavlović. O Njemačkoj nam svake godine priča obitelj Barkić, ali oni su bili spriječeni, pa smo u goste pozvali profesoricu njemačkog jezika iz naše gimnazije, Leilu Štauber, koja je stvarno to odradila. Onako na brzinu smo se snašli, lijepo se snašla, držala prezentaciju, na kraju u kreativnom dijelu odradila jednu likovnu radionicu i evo danas nam je peta radionica o Južnoafričkoj republici. Iza nje nam još slijede dvije, znači još dva tjedna. O Bangladešu će nam pričati Islam Šohidul, koji je naš dugogodišnji gost. I o Ukrajini nam se prošle godine pridružio Evgenij Jakubovski,
koji je tu došao za zeta, pa nam se lijepo i on snašao u toj ulozi. I na kraju organiziramo jednu završnu svečanost na kojoj se svi zajedno družimo. Ove godine će zbog epidemioloških mjera biti to u nešto manjem opsegu. Mislim da ćemo samo pozvati naše voditelje, tako da im se zahvalimo što to svake godine amaterski odrađuju i što stvarno ta svoja znanja o svojoj državi lijepo prenose na buduće generacije. Evo, s obzirom da ste spomenuli epidemiološke mjere nevezano uz ove jezične radionice, a s obzirom da smo tu gdje jesmo, pred nama su na snazi nove mjere, kako zapravo sad funkcionira rad knjižnice? Evo, kao i sve ostale ustanove u gradu Đurđevcu, javne i znači državne, i mi pri ulasku moramo tražiti COVID potvrde ili neki drugi dokument o preboljenju ili cijepljenju. Ljudi znaju, na vratima su jasno naznake što se od njih očekuje. Također smo na službenim stranicama objavili koji su uvjeti ulaska u knjižnicu. Znači, građu mogu naručivati putem maila, pošalju nam svoje popise ako je to nekakva stručna literatura potrebna za nekakve seminarske i diplomske radove, i mi onda potražimo tu literaturu i ona ih pričeka, tako da se ne zadržavaju duže vrijeme u knjižnici, ili nam se javljaju putem Facebook stranice, telefonom, ovi stariji. Uvijek nam je aktualan ovaj projekt Knjiga vam kuca na vrata, u kojem starijim osobama nosimo knjige u kuću. Tako da nam to sada stvarno vrlo dobro dođe. S njim smo počeli prije 2 godine, baš dok je ta pandemija i krenula. Znači, ljudi stariji koji nemaju mogućnost dolaska u knjižnicu stvarno zovu telefonom, kažu nam neki žan koji bi htjeli čitati, mi provjerimo u svojoj bazi jesu li oni to već čitali i odnesemo im knjige. Tako da odlazimo u 2 doma za starije i nemoćne osobe u gradu Đurđevcu i još na jedno 5-6 adresa. Više se radi o ženskim korisnicima, tako da imamo vrlo dobru suradnju i s njima. I nemamo nikakvih problema za sad. Oni koji nemaju potvrdu ni nikakav dokument se jave telefonom ili dođu na vrata i lijepo iskreno kažu da nemaju potvrdu. Mi izlazimo van, pitamo ih što trebaju, potražimo u našoj bazi, u našem velikom fondu i nakon toga te knjige znači iznesemo im van. Tako da pridržavamo se svih mjera i za sad dobro sve to funkcionira. Evo, spomenuli ste projekte Knjiga nam kuca na vrata koji uspješno provodite već 2 godine. Puno je tu projekata, isto tako i radionica kao što je ova na kojoj smo danas, jezične igre. Evo, što vam je još u planu do kraja godine? Imamo bogat, nazvali smo ga Advent u knjižnici, u kojem ćemo predstaviti čak 2 knjige. Jedna je kuharica naše udruge žena koja će predstaviti svoju pogaču, ne samo ovu tradicionalnu koju rade s orahom, nego su još, ja mislim da je u pitanju 26 različitih pogača, i one su to sve lijepo usustavile u jednu kuharicu, knjižicu, poslikale to, tako da će prezentaciju kuharice pratiti i jedna izložba tih pogača. To nam je onako centralni dio sad u adventu. Osim te prezentacije, naša kolegica knjižničarka koja je prije radila u gradskoj knjižnici, Ivanka Ferenčić-Maritinčić, je izdala jednu knjigu, roman Krv mojih predaka. Do sad je ona pisala samo za djecu, sad je krenula i malo ozbiljnije teme, tako da ćemo i to predstaviti. I dogovorili smo puno radionica s našim udrugama s kojima konstantno surađujemo. Evo, i danas smo već bili u udruzi Mali princ, odradili s njima jednu radionicu, čeka nas još jedna u mjesecu prosincu s gradskim društvom invalida. Također imamo jednu božićnu radionicu gdje ćemo od lušćinja izrađivati ukrase za bor, kojeg ćemo opet tu kao i svake godine ukrasiti s tim ukrasima koje uvijek izrađujemo na tim radionicama. I to su ove naše tradicionalne radionice svakog utorka u 18 sati za djecu od 3 do 5 godina. Ovaj novi program koji nam je krenuo, koji je jako dobro prihvaćen, a to je učenje početnog engleskog jezika koji nam vodi
vodi gospođa Marija Lončar. Isto jako lijep odaziv djece, gdje ih učimo prve riječi, tako da dok krenu u školu da ipak nešto malo znaju. Osim toga, vjerojatno ste informirani, prošli mjesec smo predstavili i projekt Igramo se s palčićima. To je projekt u kojem radimo samo s našom djecom koja su prijevremeno rođena, od 3 do 5 godina. Trenutno imamo djecu i njih je 5. Jedna vrlo intimna radionica na kojoj roditelji izmjenjuju iskustva. Mi djeci uvijek, znači knjižničarke, smo normalno čitamo priče, nakon čega nam uslijedi nekakav kreativni dio. Evo, prošli mjesec smo se bavili štrumfovima, tako da smo malo pričali o njima, malo pogledali crtić, izrađivali ih. One se odvijaju jednom mjesečno za sad i u planu nam je taj projekt, znači da ga ne održavamo samo mi, nego da od sljedeće godine goste zovemo i stručnjake koji će malo roditelje educirati. Nema tu baš razvijen taj sustav edukacije, pa ih pokušavamo nekako i mi sve da privuču knjižnicu, da razmjenjuju iskustva. Ipak je to posebna skupina predraga, male dječice, tako da imamo velike planove i s tim programom. A za planovi za sljedeću godinu, to ih neću ih još otkrivati, o tome ćemo početkom sljedeće godine. Ono što ću reći, da ćemo u rad uključiti i one skupine s kojima još do sada nemamo nikakve programe. Eto, nešto novo na pomolu, u tome se veselimo. Hvala vam na razgovoru. Hvala vama na dolasku i ugodan ostatak dana. Dobro, klinci, dobro nam došli u knjižnicu. Već ste tu bili na jezičnim igrama, je li tako? Da. Jeste svi već jednom bar bili? Da. Da, dobro. Drago mi je znati, znači znate sve o čemu se radi. Svaki put je neka druga zemlja na redu i na taj način vas pokušavamo upoznati s nacionalnim manjinama koje žive u gradu Đurđevcu. To znači, ne žive samo Hrvati, to već znate, jel tako? Nego i evo ga ljudi drugih nacionalnih manjina za koje vi možda ne znate da tu stanuju, a oni su se stopili nekako s nama i žive u našoj lokalnoj zajednici. Danas imamo gosta iz Južnoafričke Republike. Jel ste čuli za nju? Da. A na karti bude vam sve naš današnji gost to sve pokazao lijepo, pa ćete puno naučiti o toj zemlji, o narodnim običajima, o kulturi, književnosti. Hoćemo pozdraviti našeg današnjeg gosta, on se zove Hubert Lutz. Idemo ga pozdraviti jednim pljeskom, jel može za početak? Welcome! On ne govori hrvatski, znači jako, jako malo priča hrvatski. Meni je rekao, ne znam pričati hrvatski. Tako. Aha, te neke osnove možda zna pozdraviti, nešto vas on možda bude i razumio. Ali ako želite postaviti kakvo pitanje, morate ga postaviti na engleskom ili kazati učiteljici ili meni ili knjižničarki Sanji koji će stalno biti tu negdje, ako će vas nešto zanimati, da možemo onda mi njemu prevesti to na engleski. On će pokušati govoriti polako. Vi znate engleski sigurno. Da, malo. Pa evo, na taj način učite i engleski jezik, jel tako? Znači, probajte ga slušati i probajte što više pokušati razumjeti što vam on priča, a ako nećete razumjeti, mi ćemo onda početi vama to prevoditi na hrvatski, jel tako? Da, možete. Meni bi bilo bolje da mi prevodite na... Da stalno, da. Ali on je u prezentaciju stavio i na hrvatskom, pa morate gledati dobro prezentaciju, u prezentaciji sve piše, znači ono što on priča, u prezentaciji piše na hrvatskom. Tako da morate biti danas baš malo, onak dosta skoncentrirani i dobro slušati našeg gosta. Može? Može. Ok, sad ćemo krenuti. Hubert. Evo, Ema i Lana, za početak dobar vam dan. Dobar dan. Dobar dan. Evo, nalazimo se u gradskoj knjižnici Đurđevac. Jezične igre, zapravo radionica koju knjižnica već šestu godinu za redom provodi. Vi ste na nekim radionicama već bile. Evo, upoznajte nas s tim. Ja sam bila na Filipinima i tamo mi je bilo super. Evo, što si naučila? Pa, tam naučila sam o nekakvim tradicionalnim jelima, koje su životinje tamo. Ja sam bila na Bugarskoj. Evo, što si naučila u Bugarskoj? Da imaju jednu ružu posebnu. Evo, što ste uspjele danas naučiti?
pa da, da je to kao šarena država i da tamo ima ljudi u svakakvim bojama, kao neki su crnci, ima bijelca i da isto kakve su životinje tamo. Evo, koje životinje su spomenute? Leopard, lav, nosorog, slon. Evo, jeste vidjeli kad te životinje? Ja nisam. Ja mislim da sam vidjela u zoološkom vrtu.